Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik organizirala je još jedan sajam poslova za učenike, kako bi se bolje upoznali s mogućnostima koje im se nude nakon završetka srednjoškolskog obrazovanja. Ove godine, kao i svake, predstavljamo jedan program, odnosno projekt u suradnji sa ministarstvom koji dosta dugi niz godina provodimo sa turističkom i ugostiteljskom školom. To je u biti program stipendiranja srednjoškolskih učenika, gdje će oni, znači, tijekom svog cijelog školovanja primati stipendiju od strane poslodavaca, a onda kod nas dolaze na stručnu praksu i, znači, po završetku škole dolaze i kao naši zaposlenici. Sad su to već ljudi koji su preuzeli neke voditeljske pozicije i dobili stalne poslove, tako da interes je velik, program je super i mislim da i učenici i roditelji, ali i poslodavci to doista prepoznaju. Uz zaposlenje, učenici svoje vještine i znanja imaju priliku izbrusiti i na raznim odjelima na sveučilištu u Dubrovniku. Evo, predstavljamo cijelo sveučilište, sve odjele, želimo približiti učenicima naše sveučilište, koje su sve mogućnosti studiranja i života općenito na sveučilištu. Sve ih interesira, a izvanka, ja mislim da najčešće čak medije, zato što to ima jedino ovdje i u Zagrebu. Također imamo i restauraciju koja je isto specifična za Dubrovnik, a ovdje u gradu turizam, ekonomija, pomorstvo, svako svoje. Na sajmu poslova prezentaciju je imao i Zavod za zapošljavanje koji učenicima nudi dvije usluge. Jedne su mjere aktivne politike zapošljavanja iz kojih posebno ističemo mjeru pripravništvo kad jednog dana završi srednju školu i ulaze na tržište rada, te mjeru samozapošljavanje, a druga usluga koju nudimo je usluga profesionalnog usmjeravanja i razvoja karijere kroz naš odsjek profesionalnog usmjeravanja i CISOK, dakle mogućnosti online usmjeravanja, radionica, plan razvoja karijere. Smisao tih potpora za zapošljavanje i potpora za zapošljavanje pripravnika je da zavod sufinancira dio plaće poslodavcima ukoliko poslodavac zapošljava neku od osoba iz ciljnih skupina. To je za pripravništvo, znači osobe bez radnog staža u svom zvanju, a u potporama za zapošljavanje imamo različite kategorije, među ostalima baš za mlade imamo ciljnu skupinu od 15 do 24 godine. Evo, to su baš ovako mlade osobe koje završavaju srednju školu ili fakultet. I upravo su oni ciljna publika ovog sajma, budući da predstavljaju budućnost sektora turizma i ugostiteljstva, sektora u kojem potražnja najviše poraste u sezoni, konkretno za zanimanja kuhara i konobara.